Junak, junak pobjede Izet Hajrović, evo kao prvo čestitke na golu, čestitke na pobjedi, kakav je bio osjećaj? Kad misliš na kraju, jel? Da. Bio je fantastičan osjećaj, ovaj. Znali smo da ćemo dobiti ovu utakmicu, znali smo da će biti teška utakmica. Eto sad, hvala Bogu što smo pobjedili i sad gledamo naprijed u oktobar da još ove zadnje dvije dobijemo. Ti si ušao u igru i nakon nekoliko minuta postigao gol, nakon gola si potičao prema navijačima. Kakav je to bio osjećaj? To je, kod fudbalera je to normalno, da ideš kod navijača, da se raduješ, to ti daje motivaciju i sad eto, danas kada smo igrali u Zenici, toliko nas bilo i hvala Bogu što su došli toliko puno, to je za nas bila motivacija i zasluženo smo pobjedili danas. Šta su rekli sa igračom, znači onci nakon utakmice? Ništa specijalno, oni su mi čestitali svi, ovi iz Saveza isto na kraju, selektor isto i eto taj gol je bio za cijelu ekipu i za cijelu Bosnu. Šta si pomislio kada si postigao pogodak, šta ti je prvo prošlo kroz glavu? No ništa, idi tamo kod navijači i raduje se, to je bilo moj cilj, eto ovaj, da izgubim još neke minute da ne ide dugo u šutnicu. Hvala ti.